Ivan je rođen u mjestu Nepomuk u Češkoj. Postao je ugledni svećenik i generalni vikar praškog nadbiskupa. Njegov život završio je mučeništvom, kada ga je kralj Vjenceslav IV. Dao baciti s Karlova mosta u rijeku Vltavu. Razlog je, prema predaji, bio Ivanov odbitak da kralju oda ono što mu je kraljica povjerila u svetoj ispovjedi. Ostao je vjeran Bogu i svojoj službi, čak i pod prijetnjom smrću, postavši tako vječni uzor svim ispovjednicima. Budući da je bačen u rijeku, njegovi se kipovi danas nalaze na brojnim mostovima diljem Europe, simbolizirajući zaštitu od poplava i nesreća na vodi. Smatra se zaštitnikom dobroga glasa i onih koji su žrtve kleveta, jer je on sam radije šutio nego naudio drugome. Sveti Ivan Nepomuk nas uči važnosti diskrecije i čuvanja povjerenja. U svijetu u kojem se privatnost često gazi, on nas podsjeća da su vjernost danoj riječi i poštivanje tuđih tajni temelji ljudskog dostojanstva i kršćanske ljubavi. Molitva svetom Ivanu Nepomuku. Gospodine Bože, Ti si svetom Ivanu Nepomuku podario milost da radije položi život nego da iznevjeri svetu tajnu ispovjedi. Po njegovu zagovoru udjeli nam snagu da i mi budemo vjeran narod, postojan u istini i pun poštovanja prema bližnjima. Molimo te da nas čuvaš od kleveta i zla jezika, a naše mostove i puteve blagosloviš svojom zaštitom. Sveti Ivane, isprosi nam milost, da naša usta uvijek govore ono što je tebi milo, a srce neka nam bude riznica dobrote. Amen.